Mislim da u ovom slučaju nije bila riječ o želji da se otkrije kako eventualno cure informacije iz istraga koje se vode tada oko Fimi medije. Mislim da je tu bilo puno više drugih pa i privatnih razloga gospodina Grbića zašto je to činio, ali to je stvar pravosudnih organa da utvrdi.